noć, mjesec mlać i na dno srca jedna stara rana. Zaboravih na svijet, na noć i put, tek za trenutak telefonske žice i ponad mora jedan oblak žut. Tek na trenutak crkoti noćne ptica i opet put i noć i dalek put. Zaboravih na svijet, u svijesti niče čarobna šuma, čempres i more i tvoje ruke koje usno sjaju vatrama stare priče. O, gdje si? Sve noć i sve sjena, bez svjetlosti lutan svijetom uspomena. O, gdje si? Sve bol i mrah i rana, a u daljini blješti kratko divna, proljetna i procvjetala grana. I dokle tutnji vlak i svjetlo z dana kroz livade, kroz polja i kroz šume u duši niče jedan stari lik. Oh, gdje si, draka, noće pala ume, noć beskrajna i mrak.